više od 1.300.000 eura za vještačenje koje je propalo. Znate što je, puno je tema u mom resoru, puno toga je onog sam od prije dočekao, a nećete se naljutiti na mene ako preskočim komentirati to, jer nisam tada sudjelovao u tim procesima, pa osim ovih novinskih natpisa nisam duboko u toj temi. Kao što sam rekao, sve što radim, sve odluke koje donosim, to koordiniram s premijerom, a zašto netko piše te nebuloze i zašto govori takve stvari, to bit će prilike da se o tome razgovara. Svim njima, svim takvima koji puštaju takve laži u javnost, mogu reći da sam, vjerojatno oni to ne znaju, da sam, dok sam igrao košarku, s ponosom sam imao priliku braniti boje sinjskog alkara. I onda kad uđete tamo u dvoranu u Sinju, ima jedan transparent koji kaže neka dođu. Prema tome tu sam, branit ću hrvatski državni interes i u budućnosti i radit ću sve kako bi štitio sve gospodarske subjekte i kako bi naše gospodarstvo išlo prema bolje, na bolje. Ta sam pitanja odgovarao prošli tjedan u Rijeci, a što se tiče konkretno poduzeća, odgovor ćete dobiti iz mog ministarstva. Kada? U zakonskom roku. A vi valjda znate koja je to tvrtka? To je potpunosti nebitno, to vam moram reći. I moji će vam poslati ime poduzeća. Kao što sam rekao, natječaj je proveden sve sukladno po zakonu. Godinu dana će se to sada potpisivati. Mislim da je jako važno razvijati kulturu zaštite potrošača u našoj domovini i zato smo usmjerili jedan dio energije, puno ljudi u ministarstvu kako bi zaštitili naše potrošače. Sada u aplikativnom rješenju kretanje cijena imate popisane 10 trgovačkih lanaca gdje možete pratiti kretanje cijena i mislim da je to jako važno da naši građani donose informirane odluke pa onda mogu vidjeti ko je prema njima korektan, a tko nije i tko će gdje će trošiti svoj novac. Do sada su to bila 3 trgovačka lanca koja dobrovoljno sudjeluju u toj akciji, to su Konzum, KTC i Tomi. Ono što me posebno veseli, da kada usporedite cijelu košaricu proizvoda, znači od na 31.12. prošle godine do 15.3. i u Konzumu i u KTC-u i u Tomiju došlo je do smanjivanja cijene određenih proizvoda. Prema tome, to je ono nešto što je dobro. Nadam se da će takav trend nastaviti u budućnosti. Kažem, donesena je odluka kako bi se zaštitila primarna proizvodnja mlijeka. Predloženo je povećanje cijene od 5 centi. To je ono mlijeko koje je bilo uključeno u 8 proizvoda gdje je ograničena cijena. Iz tog razloga je to predloženo, a ove detalje, molim vas, pitajte ministricu Luku.